svijet je potpuno nepravedan i oko pitanja oko Rusije. Znate kada je se dešavalo nešto slično na Kosovu onda su diglo avioni bombardovali Srbe, sada, sada je digla se čitava vojska Ukrajine koja tamo, koja tamo ovaj, pokušava i obračunava se sa Rusima u Ukrajini. Ako Rusija progovori bilo šta u pogledu zaštite, onda je ona agresor ili su teroristi. I to smo gledali još iz vremena Miloševića i svega onoga ovdje što se dešava. Objektivno se zapad funkcioniše po principu, kao što sam to neki da negdje sjajno pročitao, gdje kažu da je 90. godina u raspadu bivše Jugoslavije. Svako onaj ko se odvajao od Srba bio u pravu. Ako su Srbi htjeli nekoga da, od nekoga da se odvoje, onda su dobili NATO bombe u to vrijeme.